Odjel za fiziku Sveučilišta u Rijeci ustrajava u nastojanju da se razvije u kompetitivnu znanstveno-nastavnu ustanovu u području prirodnih znanosti. Iako ustrojen da koordinira i realizira nastavu fizike na različitim sastavnicama Sveučilišta u Rijeci, odjel posebnu pozornost posvećuje vlastitim studijskim programima koji su u funkciji obrazovanja nastavnika i profiliranja respektabilnih znanstveno-istraživačkih i stručnih potencijala. Vježba u kojoj se određuje brzina elektrona. Znači, tu spojite strujni krug, onda uzmete podatke što vam prikazuje ampermetar, uzmete napon struje, to ubacite u jednadžbe i onda dobijete brzinu elektrona, odnosno masu elektrona sa određenom pogreškom. Transmisiju svjetlosti kroz nekakvu otopinu. I sad ako otopina neke boje, vidimo da ona propušta samo svjetlost ove narančaste boje, znači taj dio spektra. I onda ovisno o filteru koji stavim, ovo je narančasti filter, ovdje bi trebalo imati maksimalnu transmisiju. Napravili smo baterije od limuna. Znači limunska kiselina kao elektrolit daje napon i priključili smo na jedan sat koji već tjedan dana radi. Na tu limunsku osušili su se limuni, a ovaj sat još uvijek radi. Vidimo ogibne slike i sada se može iz udaljenosti ogibnih slika i udaljenosti zaslona od lasera odrediti valna duljina ove laserske svjetlosti. Može se odrediti konstanta optičke rešetke, tako da je jedna vježba samo sa laserom kao izvorom svjetlosti. Pozivamo vas, buduće studente, da se odazovete ovom izazovu, da upišete jedan od studijskih programa Odjela za fiziku i da zajedno s nama krenete u sjajnu avanturu od nanostruktura do svemira.